lijepo. Ja sam večeras sam vama večni dužnik. Znate zašto? Zato što ste uspjeli da mi upriličite ovo slavlje i da neću držati duge govore, hoću samo da izrazim najiskrenije osjećanja, zaista i zahvalnost svima vama, jer večeras sam vama večni dužnik zato što ste uspjeli ste da mi učinite ovaj dan, najljepši dan u mom životu, i ovo vam nikada neću zaboraviti. Ovaj pehar je posvećen vama, ovaj pehar je posvećen Srbiji.